Jedno od najpoznatijih zvijezda koja krase naše nebo, Orion je prava poslastica za svakog ljubitelja vedrih noći. Samo se morate dobro odjenuti, jer kod nas je Orion u najboljoj poziciji za promatranje tijekom zimskih mjeseci. Najprepoznatljiviji dio zvijezda čini linija od 3 zvijezde koju nazivamo Orionov pojas, te po 2 sjajne zvijezde iznad i ispod pojasa. Ova jezgra zvijezda, nalik pješčanom satu, lako je vidljiva iz svjetlosno zagađenih urbanih središta. Prije nego li proširimo pogled i na druge zvijezde, upoznajmo tu jezgru malo bolje. Orionov pojas čine 3 zvijezde, Alnitak, Alnilam i Mintaka. Kako to u znanosti obično biva, bolji pogled nam unaprijeđuje priču, pa pojas od 3 zvijezde postaje pojasom od barem 9 zvijezda. Naime, Alnitak, najistočnija zvijezda pojasa, dio je sustava od 3 zvijezde. Alnilam, srednja zvijezda pojasa, usamljen je div, jedina zvijezda u pojasu koja nema pratnju. Mintaka, najzapadnija zvijezda pojasa, je pak sve samo neusamljena. To je kompleksan sustav od barem 5 do sad poznatih gravitacijom vezanih zvijezda. Iznad pojasa pronalazimo 2 sjajne zvijezde, Betelgez i Bellatrix. Betelgez je divovska crvena zvijezda. Pridjev divovska je u ovom slučaju zbilja nedovoljan. Betelgez je toliko ogroman, zapravo najbolje da vam to pokažem. Ovaj maleni kružić je naše sunce, a ovo su orbite Merkura, Venere, Zemlje, Marsa, Jupitera i Saturna. I sad ako stavimo Betelgez u sunčev sustav, toliko je ogroman. Masivne zvijezde žive kratko, pa iako je Betelgez star svega oko 9 milijuna godina, očekuje se da će skončati kao supernova unutar idućih 100.000 godina. S druge strane, Sunce je pravi starac sa svojih preko 4,5 milijarde godina, a još mu je barem toliko ostalo prije nešto manje spektakularnog kraja. Kako je Betelgez od nas udaljen samo oko 600 svjetlosnih godina, ta eksplozija, kad god se dogodi, bit će pravi spektakl. Stanovnici Zemlje tada će, možda i na nekoliko mjeseci, na nebu dobiti još jedan izvor svjetlosti sjajniji od punog mjeseca. Srećom, dovoljno smo udaljeni da budemo sigurni od ikakvog smrtonosnog zračenja. Ispod Orionovog pojasa pronalazimo sjajne zvijezde Saiph i Rigel. Rigel je posebno interesantan jer je najsjajnija zvijezda Oriona, a spada i među najsjajnije zvijezde noćnog neba. Iako na prvi pogled izgleda kao jedna sjajna zvijezda, riječ je o sustavu kojeg čine 4 zvijezde. Od nešto manje sjajnih, ali i dalje lako uočljivih zvijezda, jezgri pridodajemo još Meisu i Etu Orionis. Zvijezde je dobilo ime po velikom lovcu iz grčke mitologije. A zašto je drevne zvijezdoljupce asociralo baš na lovca, postaje jasnije kada iscrtamo linije do još nekih okolnih zvijezda. Tako iznad Betelgeza pronalazimo uzdignutu ruku s toljagom, koju čini 5 zvijezda. A zapadno od Bellatrix vidimo ruku koja drži štit sastavljen od 6 zvijezda. S Orionovog pojasa pak visi mač, kojeg čini velika Orionova maglica u čijem se srcu nalazi skup zvijezda Trapezium. U suvremenoj astronomiji nebo je podijeljeno na 88 područja. Ovo su granice područja unutar kojeg se nalazi zvježđe Oriona. U tom području skriva se još zanimljivih objekata, poput tamne maglice nalik konjskoj glavi ili maglice nalik vještičjoj glavi. Cijelo područje Oriona je pak prožeto velikom maglicom poznatom kao Barnardova petlja. Treba imati na umu da su zvijezde i objekti koje pripisujemo zvježđima samo prividno povezani zbog položaja s kojeg ih promatramo i vremena u kojem ih promatramo. Svemir je dinamičan. Sve zvijezde putuju svemirom, pa će se kroz 1000 godina naći na nekim drugim dijelovima našeg neba. Za više o toj temi pogledajte znanstvenutak pod nazivom Dinamičan svemir. Zvijezde unutar zvježđa su međusobno udaljene stotinama svjetlosnih godina i gravitacijski nepovezane.
Oblik Oriona je iluzija, vidljiva samo iz naše trenutne pozicije u prostoru i vremenu. Ništa od toga ne mijenja činjenicu da je Orion spektakularan. Zato se jedne vedre zimske večeri dobro obucite i pogledajte Orion. Ako ste pak zimogrožljivi, skuhajte si čaj, ostanite na toplom i saznajte više o zvijezdama u zvijezdanim pričama.